od Zagreba do Splita, odnosno Dugopolja u jednom smjeru, umjesto 181 kunu, sad će koštati 200 kuna. A Zagreb Rijeka u jednom smjeru, umjesto 70 kuna, koštat će 77 kuna. I tako... Još jedan sat našeg druženja, bit će to i nove, najbolje domaće glazbe, a pratimo naravno i sportska događanja. Ovaj sat startamo s Anfasom iz Dlana Boga Palasi. Jel' i po kući tako smeće bacate? Jel' i po kući tako smeće bacate?